Naslov koji sam ja stavio svoga kratkog predstavljanja jest postpaška priča, svjedočanstvo vjere. Mene kao Franjevca, kao svećenika, jako zanima što se događalo u duši, u srcu našeg Zorana i Miče dok su nosili taj teški križ prema vrhu svoje kalvarije. Pa na temelju teksta u knjizi pokušao sam rekonstruirati dinamiku duhovnog rasta. Pitanje koje me stalno nekako izazivalo jest zašto u ovoj knjizi, kao i u onoj prethodnoj, nema mržnje, nema osude, nema osvete. Svoje slaganje ću predstaviti u dva dijela. Prvo je ono što se događalo u Hagu, haška zbivanja. Pokušat ću u tri momenta nekako ocrtati kontekst. Prvi moment, prije suđenja. I Zoran i Miča su se osjećali u raljama svjetske nepravde. Citiram, sve sam više uviđao u kakvim raljama i kakve zvijeri smo se našli. Kako se izvući iz njih, pitao sam se. Sam Bog zna. Bio sam spreman sve položiti u Božje ruke, pa neka bude po njegovoj volji. Nevini, a toliko problema još prije početka suđenja. Pitao sam se samo što bi bilo da smo, ne daj Bože, istinski krivi. Nisam imao odgovora na sva ta pitanja, ali sam nalazio mir u molitvi i u potpunom predanju Božjoj volji. Svjedoči Zoran, završen citat, na stranici 127. Molitva i predanje volji Božjoj temelj su duhovnog rasta. Zoran svjedoči jednako i za svoga brata Miču. Citiram, u pauzi u ćeliji Miča je molio Boga i preporučio mu se u potpunosti. Bože, ti sve znaš kako je bilo i molim te samo neka se rasvijetli istina. Sve je stavio u ruke Božje, ali istinski i u potpunosti. Drhtao je i plakao cijelo vrijeme molitve. Osjetio je kao da mu je na ramenu bila neka ruka koja mu je rekla, ne boj se, ja sam uz tebe. Uz tebe sam uvijek bio i sad sam tu da posvjedočim istinu. Kraj citata, stranica 43. Ovdje i Zoran i Miča svjedoče vjeru u Boga istine, Boga pravde i Boga ljubavi. Boga koji razobličuje svaku našu ljudsku laž i nepravdu. Drugi moment, najteži trenutak. A to je bilo izricanje prvostupanjske presude. Najteži trenutak na sudu u Hagu bio je iznošenje prvostupanjske presude. Zoran svjedoči, citiram, noć prije izricanja prvostupanjske presude pokušavao sam ne misliti o svemu tomu, jer znao sam, to ničemu ne pomaže i tako ništa ne mogu promijeniti. Sve će biti onako kako je već ranije određeno, Božjom providnošću i Božjom voljom. Kako nisam mogao ponovno zaspati, osjećao sam da mi je vjera u Boga slaba i tanka. Sjećao sam se biblijskih priča o ljudima koji nemaju vjere niti koliko je gorušično zrno. A kad bih imao barem toliko vjere u Boga, vjerojatno bih sada spavao mirno i spokojno. Riješio sam, bez obzira na rezultat sutrašnjeg dana, poraditi na tome da mi vjera bude jača, snažnija, čvršća i sigurnija. Učinit ću sve kako bih bio siguran na Božjem putu,
vjerujući nepokolebljivo u Boga i u njegovu pravednost. Takvu sam odluku donio i osjećao sam kako sam čvrsto stao iza te odluke. Osjećao sam kako mi se vraća već prepoznatljivi mir. Ponovno sam zaspao, kaže Zoran, na stranici 27. završen citat. Predanje Božoj providnosti, molitva i volja za jačanje vjere drže nas na Božjem putu. Nebeski Otac nije svoga Sina oslobodio patnje, nego ga je pratio na njegovom križnom putu kroz sve trenutke muke i bola. Ni nas ne oslobađa patnje, nego korača s nama kroz naše trpljenje i daje nam snage da izdržimo. Uskrsnuće stiže tek iza Velikog petka, nakon raspinjanja i agonije smrti. I treći bitan moment u ovim haškim zbivanjima je presuda. Šok nevino osuđenih. Nakon osude Zorana na 10 godina, pa Miće na 8 godina pritvora, uslijedio je šok nevino osuđenih i njihovih najbližih. Nakon tog šoka autor veli, citiram, molili smo kao i do sad, samo što smo sada svoje zamolbe upućivali Bogu da nam pomogne prevladati novonastalu situaciju. Bili smo uvjereni da je sve to što se događa Božji plan i da je sigurno za naše dobro. Naravno, kako i što je dobro, nismo mogli dokučiti. A tko smo to mi, obični ljudi, da bismo mogli razumjeti putove Gospodnje? Ujedno smo bili sigurni, u Božje ruke smo se potpuno predali i treba samo čekati njegov signal o tome što nam je činiti. Završen citat, stranica 39. i 40. Predanje u Božje ruke u ovom šoku plod je čvrste vjere koja je dar Božji. Čovjek se duhovno budi, grli svoj križ i kreće za Isusom na njegovom križnom putu, za Isusom nevinim i lažno optuženim. Nakon ovog prvog dijela konteksta haških zbivanja, slijedi drugi, dinamika duhovnog rasta. Tri su faze koje bih želio istaknuti. Prva faza, duhovno buđenje. Što se događa u duši, u srcu? Zlo kao poticaj na dobro. Citiram, pitao sam se čitajući knjigu o Jobu iz Biblije, zar je moguće da čovjek baš uvijek mora pasti na najniže grane da bi uvidio da je jedini spas u Bogu? Razumio sam da Job nije pao nisko da bi povjerovao Bogu, nego je tu vjeru imao oduvijek. Razmišljao sam o tome zašto onda u svijetu postoji zlo i nepravda. Postajalo mi je sve jasnije nikada otkuda i zašto zlo dolazi. Te da je zlo najčešće radi dobra onoga kojemu se događa, a ne na njegovu štetu. Ovo je vrlo važan moment promjene koji se događa u duhovnom buđenju. Dakle, otkuda i zašto zlo dolazi? Ono je najčešće radi dobra onoga kojemu se događa, a ne na njegovu štetu. Blago onima koji uzu nepravdi i nesreći kojim se dogode, prepoznaju dobro za sebe. Tek tada mogu shvatiti bit i suštinu zla kao poticaja na dobro. Možemo misliti zlo kao poticaj na dobro.
Upravo tu sam vidio svoje zagrijavanje za vjeru. A ranije sam bio, najblaže rečeno, mlad, kad je vjera bila u pitanju. Završen citat, stranica 143. Ovaj hod od mlakosti u vjeru prema zagrijavanju za vjeru je zapravo duhovno buđenje. Prvi veliki korak u duhovnom rastu osobe. Druga faza, kontinuirani duhovni rast tijekom svjedočenja. Tijekom svjedočenja pred sudom Zoran piše, citiram, vidio sam ponovno u svemu tome Božju volju. Živo i čvrsto sam osjećao da kad sjednem na stolicu za svjedoke, nisam sam. Svaki put bih prizvao Boga u pomoć i svaki put bih čuo ili osjetio Božju nazočnost. Kao da mi je govorio, ne boj se, prepusti se meni i nemoj se bojati. I sam znaš da si nevin. Završen citat, stranica 156. Duhovno probuđen čovjek postaje mudar i sve više se oslanja na Boga koji je jedini pravedni sudac u tami ljudske nepravde. Bijes nevino osuđenih je potpuno razumljiv i opravdan. To je u nebo vapijući krik bola i patnje koji odjekuje u Božjem srcu. I ja sam, kaže autor, citiram, proganjan i kažnjavan cijelo ovo vrijeme otkako se vodi hajka protiv mene i moga brata, a da smo u isto vrijeme potpuno nevini. U vjeri u Boga našao sam snagu prihvatiti trpljenje. U vjeri u Boga našao sam snagu prihvatiti svoje trpljenje. U ovom progonu naočigled pravde, istine i neupitne nevinosti. Završen citat, stranica 197. Prihvaćanje križa i trpljenja karakterizira drugu fazu duhovnog rasta. Trpljenje čovjeka trijezni i oplemenjuje. Postaje svjesniji svojih slabosti, postaje krotkiji i ponizniji. A poniznost je put prema duhovnoj zrelosti. I treća faza, duhovno dozrije, sazrijevanje, nema osude, nema mržnje. Nakon puštanja na slobodu 23. listopada 2001. godine, autor svjedoči, citiram, ni u jednom trenutku nismo osuđivali nikoga za svoju Golgotu. I govorili smo bez imalo mržnje u sebi. Bez obzira na sve to što nam se dogodilo, što smo gotovo desetljeća života izgubili, u nama nije ostala nikakva mržnja. Bilo je naravno potrebno izvjesno vrijeme da se sve to u nama samima slegne i da duhovno sazrijemo, da bismo uopće došli u tu fazu. Završen citat, stranica 179. Duhovna zrelost podrazumijeva prihvaćanje patnje ne kao kazne Božje, nego kao privilegije da sjedinimo svoje patnje s Kristovim. Jer ako s Isusom patimo, s njim ćemo umrijeti i uskrsnuti. To je treća faza duhovnog rasta. I kratki zaključak. Na kraju, citiram, vrijeme provedeno u pritvoru iskorišteno je na pametan način. U duhu sam ojačan, naučio sam neke nove stvari, svoju sudbinu stavio sam u ruke Stvoritelja. Neka On s mojim životom radi što ga je volja. Gotovo je nevjerojatno kako se nađe mir kad se sudbina stavi u ruke Tvorca.
Kada se takva odluka donese istinski u srcu i duši, onda se događa mir. Završen citat, stranica 198. Mir u duši je plod duhovnog sazrijevanja, plod pomirenja s Bogom, s bližnjima i sa sobom. Pomirenja nema bez opraštanja, a opraštanje je plod Božje ljubavi i milosti. Zato tamo gdje je sazrela vjera, nada i ljubav, nema mržnje, ni osude, niti osvete. Jer tu se ostvaruje kraljevstvo Božje ljubavi i Božjeg milosrđa. Čestitam našem dragom Zoranu i Miči za ovo predivno svjedočanstvo vjere. I vama zahvaljujem za pažnju.